Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Poštovani slušatelji, prošli put smo vidjeli veliko probuđenje koje se dogodilo tijekom vladavine kralja Jošije. Danas ćemo pogledati 24. i 25. poglavlje u drugoj knjizi o kraljevima. Vidimo kako na istoku, na rijeci Eufrat, raste nova sila Babilon. Babilon postaje prva svjetska sila nakon što je istisnuo Asiriju i Egipat. U Judi je egipatski faraon postavio kralja Jojakima na prijestolje. Otprilike u to vrijeme Nabukodonozor, kralj Babilona, napada južno kraljevstvo, a kralj Jojakim postaje vazal, sluga kralja napadača. Nakon 3 godine Jojakim se pobunio protiv Nabukodonozora. I Jahve je protiv njega poslao jurišne čete Kaldejaca. Sigurno po zapovjedi Gospodnjoj ovo dođe na Judu, da ih ukloni ispred sebe zbog Manaševih grijeha, jer on je napunio Jeruzalem nedužnom krvlju, koju Gospodin nije htio oprostiti. Ovdje želim reći da Bog oprašta sve grijehe, ali samo ako dođemo k njemu. Neki grijesi ipak otvrdnu ljude i natjeraju ih da odbiju doći Kristu. A to su neoprostivi grijesi. Napredujući, vidimo kako je kralj Babilona uzeo sve što je pripadalo kralju Egipta od Egipatskog potoka do rijeke Eufrat. Ovo je ista zemlja za koju se Bog zavjetovao da pripada Abrahamu i njegovim potomcima. Pa zašto Izrael više nema tu zemlju? Zato što su sagriješili i okrenuli se od Boga. To je prekršilo uvjete saveza o okupaciji zemlje. Štoviše, sljedeći kralj Jojakin postavljen je na mjesto kralja Joakima, a plemstvo je odvedeno. To je bila prva deportacija Judejaca u babilonsko sužanjstvo, oko 605. godine prije nove ere. A Sitkija, stric Jojakina, postao je sljedeći i posljednji kralj Judeje. Za to vrijeme čovjek bi pomislio da bi ga zatočeništvo natjeralo na razmišljanje i pokajanje. Ali ne, samo je otišao, a umjesto pokajanja počinio je zlo. Vidite, nevolje vas ili privuku k Bogu ili vas odvlače od Boga. Dalje primjećujemo da je Nabukodonozor krenuo 3 puta protiv Jeruzalema. Prvi put nije uspio uništiti grad. Umjesto toga, zarobio je Jojakina i postavio Sitkiju za kralja. A kad se Sitkija pobunio protiv njega, odveden je u zarobljeništvo gdje su ga oslijepili. Također, Nabukodonozor je ognjem spalio kraljevu kuću i sve jeruzalemske kuće i sve velike kuće. Nakon toga, potpuno je opljačkao i spalio grad Jeruzalem, zatim je opljačkao hram i uništio ga vatrom. I sva ta blaga i posude koje je opljačkao iz hrama dao je odnijeti u Babilon. U knjizi Danijela čujemo da su te iste posude iznesene tijekom Baltazarove velike gozbe. A 70 godina kasnije, kada se Nehemija vratio u Jeruzalem nakon sužanjstva, pogledao je ruševine i sav otpad i sve se činilo gotovo beznadnim za ponovnu izgradnju. Okupio je ljude, ali oni su morali prevladati svoj očaj više nego išta drugo. Zanimljivo je da je Jeruzalem razaran nekih 27 puta, a svaki put je ponovno izgrađen na ruševinama. Brdo na kojem je danas izgrađen Jeruzalem uglavnom je ruševina koja je zaostala od prošlih uništenih gradova. Ako pogledamo što se dogodilo poslije, nakon što je Nabukodonozor odveo većinu naroda u zarobljeništvo,
postavio je Gedaliju za namjesnika nad narodom koji je ostao u zemlji Judinoj, koju je Nabukodonozor, kralj Babilona, ostavio. Ali Išmael, sin Natanijin iz kraljevske obitelji, ubio je Gedaliju i Židove, kao i Kaldejce koji su bili s njim u Mispi. Tada je veliki broj, velikih i malih, pobjegao u Egipat da tamo i ostanu jer su se bojali Kaldejaca. S tom grupom je odveden i prorok Jeremija, a važno nam je znati da niti jedan od ovih spomenutih kraljeva, niti sinova Judeje, nisu poslušali upozorenja proroka Jeremije, te su završili u zarobljeništvu. Poštovani slušatelji, kako ste odgovorili na to kada vam se Bog obraća? Ovime završavamo naše učenje o drugoj knjizi o kraljevima. Za više informacija posjetite web stranicu www.ttb.org. Srdačan pozdrav i do slušanja. Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.